Poštovane gledateljice i gledatelji Vinkovačke televizije, lijep vam pozdrav. Na početku emisije Jeseni su milo janje moje. U Vinkovcima je i ovoga puta, ne moramo to više uopće ponavljati, ali radujemo se što je veliki broj posjetitelja u gradu na Bosutu, što iz naše županije, što iz ostalih dijelova Republike Hrvatske, koji su došli na Vinkovačke jeseni uveličati ovu najznačajniju manifestaciju tradicijske kulture. Grad živi punim plućima, diše punim plućima. Na trgu Bana Josipa Šokčevića, evo, sajam je obrtništva i rukotvorstva, gdje možete uistinu vidjeti puno toga, onoga što je rađeno svih ovih godina, što se radilo desetljećima, ima dakle starina, starih nošnji, ima nešto novo, dakle zlatove za šlingeraja, tikvica, šešira, reklji i ostaloga, svega onoga što veže Slavoniju i Šokadiju za ovu manifestaciju. Dakle, posjetite sajam obrtništva ovdje do 16. rujna. Nešto lijepo ponesite za uspomenu iz grada Vinkovaca da bi vas sjećalo na 47. Vinkovačke jeseni. Moram reći da osim sajma obrtništva i rukotvorstva na trgu Vinkovačkih jeseni su folklorne večeri, danas je posljednja večer županijske smotre folklora, gdje će se predstaviti društva s područja Vukovarsko-srijemske županije, a među njima će biti i kulturno-umjetničko društvo Seljačka sloga iz Gradišta. Meni je čast i zadovoljstvo pozdraviti gospođu Vesu Filipović, članicu društva, i gospodina Vinka Babića, voditelja folklorne sekcije kulturno-umjetničkog društva Seljačka sloga iz Gradišta. Dobar vam večer i dobrodošli. Dobro večer. Evo, prije nego li počnemo s razgovorom, gospođo Vesa, mi smo namjerno odabrali ovako stajaću scenu, jel, mi ovdje stojimo, iz jednog jasnog razloga, a to je? Zato što se naše nošnje ne sjedaju, zato što je zlato i onda bi se to pokidalo. Pa eto, kad, ono kao obično kažu, nije zlato sve što sjaji, kod vas sve sjaji, to je, nećemo sad zbog velike mase ljudi reći, možda su zlatni dukati, ali ćemo to prešutiti. Ali ono što više zanima, vjerujem, gledatelji i gledateljice, to je vaša prekrasna nošnja, pa vas lijepo molim da nam kažete riječ dio nošnji. Evo ovako, ja imam zlataru na glavi, povezana sam uz našu, imam na sebi dukate, mala dva reda, tri velika, imam zapreg zlatom, krpu zlatom i imam na sebi zlatom rubinu, i imam sandalete i ponjavac. Je li teška nošnja? Ne. Nije. Tko voli, tome nije teško. Tako je, tko voli, tome nije teško. Prekrasna je nošnja. Jesu li sve takve nošnje u Gradištu ili? Pa ima različiti dosta nošnje u Gradištu. Jako puno različiti. Ima i plavim bulom i petopolki, a mi smo večeras odabrali zlatom nošnje i svilom. To je vezano za nekakav običaj koji ćete izvesti na folklornoj večeri? To su stare nošnje i mi smo tako odredili da se obučemo. I to je to? Da. Ali evo, kulturno-umjetničko društvo Seljačka sloga ne mora se brinuti za opstanak tradicije i kulture, jer imaju mladi naraštaj, dakle sve su to mlade djevojke, jel tako, djevojke i momci, koji će se večeras pojaviti na trgu Vinkovačkih jeseni i izvesti svoj program. A više o programu reći će nam gospodin Vinko Babić. Pa Vinko, recite što ćete to izvesti večeras pred mnogobrojnom publikom? Pa večeras ćemo izvesti, znači, kolo na Spasovo. Spasovo je inače bio, dan danas je svetac, 40. dan po Uskrsu, a toga dana je u Gradištu mali kirbaj, zavjetni dan obrane sela od leda. I na taj dan je uvijek išla procesija iz crkve prema gore, prema Kalvariji koja se nalazi na brdu. I onda putem kad su se vraćali kući, odnosno nisu išli odmah kući, mladi momci i cure, nego su dolazili pred parokiju, to je priko puta crkve Župnikova kuća, i tamo se uvijek igralo kolo. Ove godine nije bilo ni leda, hvala Bogu, a nije, nažalost, bilo ni kiše. Pa nije bilo, ali eto. Ali običaj je takav. Običaj je takav. Gospođo Vesna, vi ste dugo u društvu, koliko godina plešete? Ja plešam 36 godina, sam član Kuda Grad. To je još iz prošlog tisućljeća, jel plešete, dobro? Imate puno iskustva, moramo sad reći prošlog tisućljeća, davno je to bilo kad ste vi počeli plesati. Što vas je ponukalo, zbog čega ste se odlučili za plesanje u društvu? Pa ja sam još u osnovnoj školi, trećem osnovne, krenila i nisam napuštala nikako. I kako je to onda bilo, a kako je danas? Pa danas je sve drugačije, prije je bilo
u osnovnoj školi si morao po osnovnoj školi, a sada drugi voditelji, drugo sve, na sve se navikneš. Je li onda bilo mladih ili... Uvijek je bilo mladi. Uvijek. Mi nikad nismo bili bez mladog naraštaja. Uvijek. A sada nema puno stari. Ja sam najstarija među njima i meni je lijepo. Pa da, vi 28, one 20, dečki 17 i to je ta generacija, jel da, najbolje društvo? Najbolja generacija, tako je. Recite mi, evo, putujete dosta, općina vas prati, gdje ste do sada nastupali? O, puno smo mi u Đakovu i u Sinju smo sad nedavno su bili. Ma nema, di nas zovu, mi smo uvijek spremni i uvijek idemo na nastup. Tako je, da se pronese glas u Gradištu, Slavoniji, običajima i pjesmama. Vinko, što učite koreografirane plesove, što plešete, kako s nošnjama i opremom stojite? Pa što se tiče programa, znači ne plešemo koreografirane plesove, bavimo se isključivo izvornim folklorom, znači folklorom ovdje Slavonije, tu našeg sela Gradišta. Njegujemo izvorno pjevanje, izvorne plesove, kola itd. A što se nošnje tiče, imamo apsolutno sve. S nošnjom nemamo problema, hvala Bogu. Nemate problema s nošnjom, nemate problema s članovima, ima ih dosta? Članovima moglo bi ih uvijek biti više. Tako da, ovim putem pozivamo članove da se, odnosno ljude iz Gradišta, iz okolnih mjesta, da se slobodno nama pridruže. Evo, vi ste mlad čovjek, svi su mladi oko vas. Jeste li autoritet, slušaju li vas, dolaze li redovito na probe? Pa ovaj, eto, voditelj sam zadnja dva mjeseca, tako da još se učimo ko je tu šef, tako da... Ali ima i koja šefica, jel? Uvijek se nađe šefica. Uvijek se ta Vesna malo vidi. Bez žena ništa nema, jel tako? Evo, ja vam se zahvaljujem, želim vam puno uspjeha evo, na folklornim večerima i vjerujem da će biti prigode da se opet vidimo, ako ne ovdje, onda na nekom drugom isto tako lijepom mjestu. Hvala vam lijepa. Hvala vama. A mi ćemo sada, poštovane gledateljice i gledatelji, evo, gospodina Vinka i Vesnu pozdraviti. Oni će nam sada izvesti dio programa što će mnogobrojni posjetitelji na trgu Vinkovačkih jeseni moći vidjeti na posljednjoj ovogodišnjoj folklornoj večeri na 47. Vinkovačkim jesenima. Kulturno-umjetničko društvo, Seljačka sloga, Gradište.
vlade Srba bolja. Ova igra kac, igra na tebi se sušnja diho, to igra ću kao vrag. Što više ulazimo u noć, sve življe i veselije u gradu na Bosutu. Ispratili smo naše članice i članove Kulturno-umjetničkog društva Seljačka sloga iz Gradišta. U gradu je, moram reći, sve više ljudi, što je naravno dokaz da ima uistinu puno sadržaja. Za svakoga ima po nešto, na svakom koraku u ćošku, bolje bismo mogli reći, čuju se tamburice, kafići su puni, dakle, ne gleda se ni na kavu, ni na ovo, ni na ono, već se evo časti i naravno vrijeme je za slavlje, za zabavu, za opuštanje, uz ove svakodnevne brige i probleme s kojima se susrećemo. Ovo su dani kada moramo malo barem stati na loptu i zaboraviti recesiju, krizu i sve ono što nas tišti unazad nekoliko godina. Dakle, rekli bismo udri brigu na veselje, a to će upravo večeras učiniti i članice i članovi Kulturno-umjetničkog društva Ljeskovac iz Vinkovačkog Novog Sela. Pa ja pozdravljam gospođu Snježanu Šuker, voditeljicu dječje sekcije društva. Dobar vam večer. Dobro večer. I predsjednika društva, gospodina Dragana Kovačevića. Dobar večer. Šarčevića. Šarčevića, ispričavam se, dobro. Imam tu puno prezimena, pa dobro, nema veze. Uglavnom, ljudi vas sad vide, pa znaju da ste to vi, jel? Dobro večer vama i gledateljima Vinkovačke televizije. Hvala lijepa. Evo, Kulturno-umjetničko društvo, može da nam kažete, gospodine Dragane, kada je osnovano? Naše kulturno-umjetničko društvo osnovano je 2006. godine. U svome sastavu imamo negdje oko 100 članova, znači imamo dječju sekciju, malu, srednju skupinu i imamo odrasle. U sastavu naše kuda djeluje i glazbena sekcija koja podržava školu svirke i glazbe, koju vodi gospodin Darijan Raguš. Gospođu smo najavili, ja sam taj koji
predstavljam i moram još naglasiti da imamo umjetničkog voditelja Mirka Galića, koji je zadužen za one sve koreografije što smo mi naučili do sada, a mogu vam reći da ih ima dosta. Evo, mlado društvo, dakle, jedno od najmlađih na području Vukovarsko-srijemske županije, kako su se uspjeli, evo, srediti, kada je riječ o nošnjama, o tamburama i svemu onome, znamo da je teško. A vidite, kao i sva društva kulturno-umjetnička i mi dajemo sve od sebe, svojih prijatelja, sponzora, ovako, onako, s obzirom da je tako vrijeme da niko nema novaca, ali evo, nekako smo ipak uspjeli, izvukli smo to nošnje, ove koje mi večeras predstavljamo, gravitiraju iz ličkog područja, točnije Otočac. Dali smo si truda da to bude njihovo originalno, izvorno, pa evo, na nama je da pokažemo što smo naučili. Kada ste mi prilazili ovdje, ja rekao, pa nisam rekao iz Ličkog Lešća da dođu već iz Vinkovačkog Novog Sela. Točno, mi jesmo iz Vinkovačkog Novog Sela, ali mi imamo sve koreografije. Mi, znači, sve što plešemo, koreografske plesove, za koje je zadužen gospodin Mirko Galić. I kako je li se uspjeva u tome, to su teške koreografije, kako članovi to podnose, tempo, probe, kako se odvijaju? Pa vidite, jeste, teško je svakome i naporno. Ipak mi nismo, što kažu, u cvijetu mladosti. Ipak godine su te koje jesu, ali mi se ne damo ni mladima. Probe su nam ponedjeljkom i četvrtkom, od 9 pa nadalje. I sve, eto, tako ide kako ide, ali mogu reći da naporan rad i sve se može uz upornost. Naravno. Gospođo Snježana, evo, ima i odraslih članova, ali ima i djece u vašem društvu. Ima i djece, tako je. Što djeca rade? Jesu li to igre, bralice i to već? Djeca rade koreografiju Slavonije, rade sve što i mi odrasli. Znači, oni čak bolje uče i nego mi. Mlađi su i sposobni i mogu. Nastupi, kada govorimo o tome, osim Vinkovačkih jeseni, gdje ste do sada nastupali? Pa išli smo u Bogdanovce, išli smo u Vođince, sad trebamo ići u Piškorevce, tamo do sad nismo bili. To su Piškorevački sokaši, jel? Da. Ne, ićemo za Svetu Luciju u 12. mjesecu. Ja moram još nadodati da smo bili svake godine na manifestaciji Kičani Srijem, u Tordinci Malista Lipo Stara, u Koški za Gospu i taj dio širi naš Slavoniji, ali imamo jedno veliko putovanje. Sad, ukoliko riješimo sponzore i da nam ljudi pomognu koji obožavaju folklor i te tradicije, mislim da ćemo otići tamo. Naravno, ja vam želim da pođete tamo i još da imate puno nastupa, ne samo u Hrvatskoj, već izvan granice Lijepe naše. Ono što me zanima, večeras na folklornim večerima, predstavit ćete se, dakle, bit će to Lika, je li tako? Lika, tako je. Koreografija Ličko kola. Svi znamo da je Ličko podneblje bilo tako kako je, život surov, teško, što se i manifestiralo i odrazilo na folklor u ličkom dijelu. Što karakterizira, znači, čvrsti korak, od svega ostaloga, znači, to je inače koreografija koja ne podržava glazbena sekcija ni tamburaši, ali imamo u tome jednom dijelu jedan segment toga svega koja nas prati samica. To je jedan veoma popularan dio plesa koji se inače zove tanac, pa mislim da ćemo mi to lijepo večeras napraviti kako smo mi to i uvježbali i eto, to bi bilo tako. I još me zanima, znamo da više ima žena, djevojaka u društvu, kakva je situacija kod vas, je li manjka muških? Ja vam mogu reći da kod nas muški ne manjka, čak bude i viška. Znam, pa ih pošaljete na privremeni rad. Tako nekako. Ali vidite, za svakoga se nađe prostora i prilika, svi imaju priliku. E sad, samo je stvar uvježbanosti i svega toga. Naravno. Znači, ima eliminacije. Ništa, evo, ono što vam želim reći za kraj, da imate sponzora, da putujete, da promičete sve te naše kulturne vrijednosti, tradiciju i bogatstvo Lijepe nam Slavonije. I želim vam puno uspjeha na svim nastupima koje ćete imati. Pa eto, hvala vam lijepo na tako lijepim željama. Ipak mi se trudimo i, što kaže, u našem djelovanju imamo 4 vrste narodnih nošnji, naše vlastite, od glazbenih instrumenata, svih razglasa, ozvučenja, svega toga. Ali ja mislim da neće sponzora manjkat. Dali smo si truda i samo još da napomenem, u ovoj koreografiji, znači, nema tamburaške sekcije, jer to kolo ne podržava, već tu je glavni kolovođa. Kolovođa je taj koji određuje korak koji se pleše, određuje ritam, znači ima
uvaženost tu, da je on taj koji je i po njemu se svi ravnamo. Ništa, preostanem samo da vam poželimo evo još jednom puno uspjeha. Iz Slavonije i Šokadije idemo do Like, zahvaljujući članicama i članovima Kulturno-umjetničkog društva Ljeskovac iz Vinkovačkog Novog Sela. Hvala vam lijepa još jednom. Hvala i vama. Eto, poštovane gledateljice i gledatelji, mi ćemo sada pogledati nastup našega društva. Evo, to su Ličke nošnje. Vjerujem da ćemo uživati u ovom programu. Pa evo, prepustimo se ugođaju, ljepoti, nošnji. Neću više ništa reći. Možemo ih samo nagraditi velikim pljeskom. Ovdje se okupio veliki broj posjetitelja. Pa ajmo im zapljeskati članicama i članovima KUD-a Ljeskovac Vinkovci. Evo, nakon ovoga sam ostao bez teksta. Vjerujem da ste, poštovane gledateljice i gledatelji Vinkovačke televizije, uživali u ovom nastupu članice i članova Kulturno-umjetničkog društva Ljeskovac iz Vinkovačkog Novog Sela, kao i mnogobrojni posjetitelji ovdje u pješačkoj zoni. Evo, što reći, dođite u Vinkovce, u pješačku zonu. Ova noć je, evo, uistinu ugodna, nema još kiše, iako su prognostičari za sutra najavili naglu promjenu temperaturu, uistinu vrlo, vrlo nisku, negdje 15 do 17 Celzijevih stupnjeva, no nadam se da se to neće obistiniti, da ćemo ipak i dalje imati ljeto, barem do 16. rujna, do večernjih sati, jer ipak moramo ići dalje s Vinkovačkim jesenima, sa svečanim otvorenjem u petak, zatim državnom smotrom hrvatskog izvornog folklora i krunom ove manifestacije svečanim mimohodom koji će biti u nedjelju u 10 sati uz izravan prijenos na hrvatskoj televiziji. Dođite nam u Vinkovce, a evo, toliko poštovani gledatelji za ovo prvo javljanje, a što rećem na kraju, napravit ću ovako jednu malu
jedan mali presedan, pa ću pohvaliti režiju, pohvalit ću snimatelje, zahvaljujući njima vidjeli svoje prekrasne kadrove ovih nošnji Ličana i naših članova iz Gradišta. Pa evo, hvala lijepa tehničkoj ekipi, budite s nama u 21 sat. Lijepan pozdrav i doviđenja. Vinkovačke televizije, lijepan pozdrav na početku emisije drugog dijela Jeseni su milo janje moje. Ovo je uistinu kulturno blago koje krasi 47. Vinkovačke jeseni. Vjerujem da vam je žao što možda ovoga trenutka niste u gradu na Bosutu, gdje je veselo, gdje je živo, gdje se pjeva, gdje se veseli. Evo prije nekih 20 minuta i članovi kulturno-umjetničkog društva Mladosti iz Tompojevaca su plesali, pjevali ovdje u blizini našeg improviziranog studija, a tako je, vjerujte, u cijelome gradu. Ako ste za dobru zabavu i dobar provod, onda nam dođite u Vinkovce i ove večeri, ove noći. Pronaći ćete nešto za sebe. Imate sajam obrtništva i rukotvorstva, imate niz drugih sadržaja. Između ostalog, iza 22 sata, dakle oko 22 sata i 30 minuta, započet će koncert Opće opasnosti na Trgu Vinkovačkih jeseni. Ulaz je naravno slobodan, pa evo, ako ne znate kamo ove noći, dođite u Vinkovce i dobro se zabavite. Povežite tradiciju, kulturu, pjesmu, ples sa rokom u ovom slučaju. Dakle, Opća opasnost bit će, vjerujem, vruće i žestoko na Trgu Vinkovačkih jeseni. Pa evo, poziv našoj mladosti neka dođe u Vinkovce na ovaj koncert i neka se dobro zabave. Emisija Jeseni su milo janje moje, evo još jedna u nizu, s vama smo do nedjelje, a večeras, kao i proteklih večeri, bit će naravno najviše zastupljena kulturno-umjetnička društva u našem programu, jer upravo evo večeras završavaju folklorne večeri Županijska smotra Vukovarsko-srijemske županije, gdje se predstavljalo 60 društava s područja Vukovarsko-srijemske županije, među kojima i kulturno-umjetničko društvo Mladost iz Tompojevaca. U našem studiju, ovdje u pješačkoj zoni u Vinkovcima, su gospođa Nada Mikletić. Gospođa Nada Mikletić i gospodin Antun Lukić, predsjednik kulturno-umjetničkog društva Mladost Tompojevci. Dobar vam večer i dobrodošli. Dobro večer. Evo, gospodine Antune, ovako nismo imali dugo lijepu sliku u gradu na Bosutu. Kakvi su vaši dojmovi, evo, kad dođete u Vinkovce za Vinkovačke jeseni, kako se osjećate? Pa, pošto mi nismo već tri godine nastupali na Vinkovačke jeseni, za ovo je za nas nešto, pa, pre dobro, recimo. Iznenađeni smo pozivom bili, a nadamo smo da smo zadovoljili publiku i da ćemo biti pozvani sljedeće godine. Ali svih ovih godina u mislima ste bili i dolazili ste na Vinkovačke jeseni, iako se možda niste pojavljivali na jesenima. Jesam, pošto eto, i boravim u Vinkovcima, po meni je svake godine sve bolje i bolje, pogotovo ove godine, pošto smo imi na Vinkovačkim jesenima. Vaše društvo koliko dugo postoji? Naše društvo je osnovano je 1986. godine, radimo do Domovinskog rata, gdje smo se normalno raselili. Ponovo se osnivamo 2007. godine,
osnivamo 2-3 manifestacije po selu, u selu i imamo Đakovačke vezove, Vinkovačke jeseni i još neke gostovanja po Hrvatskoj. Recimo, imali smo 2 godine prekida 2008. i 2009. zbog generacije. Znači, jedna generacija je otišla, mlađi nisu još uspjeli. 2010. godine se ponovo osnivamo, evo, naše vojstvo. Osnivamo 2 manifestacije, Tompevački dan i Jadarski koncert koje držimo svake godine. I evo, nakon 3 godine Vinkovačke jeseni, ja mislim da je to za početak dobro. Evo, ćemo pitati, od povratka do danas bilo je teško opet se vratiti na ono staro, prikupiti nošnje, djelovati, čuvati tu tradiciju, kulturu, opet mlađe naraštaje pridobiti u kulturno-umjetničko društvo. Pa mi u selu smo malo imali starih nošnji. To je otišlo za vrijeme rata, a ovo što sad imamo to su većinom nove nošnje. To smo mi pravili sami koliko je ko mogao i ono. Evo vaša nošnja, možete nam malo reći što imate na sebi? Ja imam na sebi svilu. To se nosilo u svatove, kao svečano odjeća, nosilo se u svatove, u crkvu, za blagdane velike i tako. Na glavi imam zlataru sa krajevima, na nogama opančiće. Što je specifično za vaš kraj, Tompojevci, taj dio? Što je posebno, što biste mogli izdvojiti? Pa mi imamo razne nošnje, imamo vezenke, imamo svilu, imamo staru nošnju, imamo... Mi smo u Srijemu i onda imamo više taj... Sremačke nošnje. Sremačke nošnje, da. Ima li dovoljno mladih u društvu? Pa ovo malo što ima, slabo hoće dolaziti kod nas u društvo. Nisu baš zainteresirani? Pa, valjda nisu dok... Ali ima stari koji su tu opet da njegovi čuvaju? Pa eto, mi stari i onda... Stariji to podupiremo i eto, ubacimo se kad treba. Evo, i tako. Gospodine Antune, na folklornim večerima vaš program, što ste izveli? Večeras smo u programu izveli Šoriće, Moje se cvijeće, Opat supa, Šokačko i Večarac. Kako je prihvaćeno od strane publike? Pa znate šta, mi koji smo plesali, mi smo imali toliko tremu da nismo uopće ni mislili, nismo vidjeli ništa, ali evo naši članovi KUD-a koji su nam rekli, kažu da su dojmovi odlični, prema tome mi smo zadovoljni. Ali znamo da se ocjenjuje na folklornim večerima, uvijek bude sastanak sa predstavnicima KUD-ova, imate li nekakve informacije kakve su bile ocjene? Za sada nemamo nikakve informacije, a po našoj publici ovo mi smo zadovoljni. Sad što bude, publika bude. Je rekla, publika tako ta koja u biti najbolje ocjenjuje, jel tako? Je. Oni su ti koji su, naravno tu i struka mora reći svoje. Ono što me zanima, vaši nekakvi planovi u ovoj godini, što imate u planu, imali nastupa, znamo da je kriza, da se ne putuje kao prije. Naši planovi su za ovu godinu, što se nas tiče, ispunjeni, ajmo recimo u 100%. Mi smo očekivali, imali smo ove godine 6 nastupa, od toga 3 u našoj županiji i 3 van naše županije. Evo, Vinkovački jeseni su šlag na kraju, što mi rekli, imamo još jednu našu manifestaciju, Adverski koncert, koji pokušavamo održavati. To je poklon naš KUD-a, našoj općini, našem selu i to je to što se za ovu godinu. Za sljedeću godinu imamo u planu proširiti kadar, osnovali smo novu tamburašku sekciju, dječju, na njima radimo, znači, kad bi oni izrasli u tamburaše, znači, to je pola KUD-a. Znači, sljedeće godine idemo sve na tamburašku sekciju i proširenje naših članova KUD-a i nošnji, to je normalno. Što reći, evo, želim vam puno uspjeha u daljem radu, sve ono što ste si zacrtali da se ostvari, da imate što više sponzora, da možete putovati i pokazati svo to bogatstvo i ove nošnje i vaše plesove i običaje Srijema, jel tako? Ja bih se zahvalio prije svega općini Tompevci, jer bez nje ne bi uopće ni bilo recimo KUD-a i toga, oni su nam jedini, ajmo recimo, financijeri. I zahvaljujem se Vinkovačkoj televiziji i ovoj zakudu što nam se pozvao na Vinkovačke jeseni. Naravno, bit će prigoda još da se vidimo, bit će nam čast i zadovoljstvo ugostiti vas. Hvala vam lijepa još jednom, možete se sada priključiti ovim veseljacima vašim i evo, želim vam svako dobro. A vi slobodno možete zapljeskati, tako je.
Eto, vidite kako to rade naši članice i članovi Kulturno-umjetničkog društva Mladosti iz Tompojevaca. Mi ćemo naravno još malo pogledati njihov nastup ovdje u pješačkoj zoni, a vi, dragi gledatelji, ostanite dalje uz Jeseni su milojanje moje. Kad se siti Jorgovana, ljubičica
i jasmina. Kad se sitim jorgovana, zumbulala i jasmina. Hoćeš me slomiti? Ne laže majke, pa nisam zvijer. Što bliže ponoć, sve više ovdje bučnije, glasnije, veselije, trešti glazba na sve strane. Sad više ne čujem one zvuke tamburice toliko, ali ipak čujem one od kulturno-umjetničkog društva Mija Stojanović iz Babine Grede. Ovdje naime ima i, rekli bismo, električara, dakle i one elektronske glazbe gdje se obubnjaju sintesajzeri i tako, jel? Ali ipak dominira naša tamburica, što je i normalno, što je bilo i za očekivati. Evo, Snaše i Divojke iz Babine Grede vam lijepo pjevaju o Ivane Ivaniću. Vesele su, razdragane, raspivane. Ja vjerujem zbog odličnog nastupa na posljednjoj folklornoj večeri Županijskoj smotri folklora 47. Vinkovačkih jeseni. U studiju u ovom našem u pješačkoj zoni su gospođa Martina i gospodin Ivan, tajnica i voditelj muške pjevačke skupine. Dobra vam večer i dobrodošli. Dobro večer i vama i svim gledateljima Vinkovačke televizije. Uspjeli ste doći do zraka, brzo ste nam doletjeli, upravo ste završili vaš nastup. Je, upravo smo završili nastup, kao što ste sami rekli, na posljednjoj večeri folklora. Iznimno smo zadovoljni s nastupom i sa publikom i sa svime, tako da... Ja znam da biste vi mogli toj komisiji i publici 20 minuta plesati i pjevati, ali 8 minuta je li dovoljno? Prošle godine ste, rekli bismo, prečerali, jel? Je, prošle godine smo malo prečerali, ali ove godine smo se uklopili u minutažu. Ono što se može se pokazati u 5 minuta, ne treba ni 20, ni pola sata. Samo da je kvalitetno. E sad vidit ćemo šta će komisija kazati večeras. Što ste ove godine prikazali? Ove godine smo išli sa spletom kola Svinjar, Pargaruša, Jaši, Baba, Dorata i Tandora, te na kraju neizostavni Bečarac. Bez Bečarca ništa? Ništa, ništa. Jesu li Snaše imale malo dizela da bolje se pjevali? A pa to naravno, naravno to uvijek ja ima u nekoj broci. Malo rumeni, jel da? To se moralo malo tenkirati, pa što je normalno. Dani su veselja i jel tako, upravo moramo tako se malo pokazati ovim i posjetiteljima i gostima da mi imamo veselo srce, dušu, toplu, spremni dočekati sve te ljude. I naravno kulen i šljivovicu, bez toga ne možemo, jel? Pa naravno da se bez toga ne ide nikud. To se onog popularno kažu bakini kolači, jel? E, da. Bakini kolači. Vaše društvo dugo već postoji, Mija Stojanović, tradicionalno je na Vinkovačkim jesenima. Jeste, već smo jako dugo na Vinkovačkim jesenima, kao što znate da smo prije 3 godine slavili 100 godina društva. A mislim da smo od samih početaka na Vinkovačkim jesenima da nismo promašili ni jedne folklorne večeri. Povorku malo štrajkamo, ali uglavnom evo u nedjelju ćemo i u povorku. Pa a onda... zašto štrajk? Ne možete se probuditi u nedjelju ili... A nije da se ne možemo probuditi, već dosta je naših vezano za konjogojstvenu udrugu, pa ih ide dosta i u kola i tako. Ove godine smo uspjeli se skupiti, što se ono kaže, da se pokažemo u pravom svjetlu, da ne dođemo nekakvom krnjem sastavu. Recite, koliko dugo plešete vi? Ja osobno plešem 22 godine. To znači kad ste imali 2 godine počeli ste. A, puno hvala na tom, imam malo više godina, ali uglavnom od osnovne škole, evo već dugo godina sam voditelj dječjeg folklora, a zadnje 3 godine sam voditelj odraslog folklora i tajnik sam u društvu. I tako, znači funkciju imate, tajnica, to je danas ono nešto, jel? A to je kao jel nešto. Tajite pred njima ili... A nije, sve nije se dogovaramo. Da. Svi sve znaju, svi jel? Svi sve znaju. Rođeni ste u Babinoj Gredi? Jesam, rođena sam u Babinoj Gredi. Prava, ono, šokica. Prava, ja, Babogredska prava. Mama i tata nisu, ali ja jesam. Dalmatinci, jeli? Ne, nisu. Ne, mama je Županjka, tata je Brođanin. Ovo sam htio, ono, mala, dobro, izvukli ste se. Martina, vaša nošnja, evo, lijepa je, što reći, za koju je to prigodu? Pa to se, recimo, nosilo u korizmeno doba u Babinoj Gredi i striktno smo se obukli večeras ovako, zato što te nošnje nema nove, nema replika, jako malo, pretežno su to sve stare nošnje, pa ipak da izvučemo što se kaže iz bakine ormara, ono najstarije i najočuvanije,
Tako da smo zato u odnjicama, tkanim punjavcima, prikrivala su nam na glavi. Uglavnom kažem evo zbog toga, a u nedjelju na povorku dolazimo u svečanom ruhu. Poznata je Babina Greda po bogatstvu nošnje i ruva, tako da u nedjelju 6 vidova neke svečane nošnje što u Babinoj Gredi se nosi će biti predstavljeno u povorci. Biće to praznik za oči kada vas budemo gledali u izravnom televizijskom prijenosu. Moramo sada Ivana pitati. Ivane, vi ste isto u društvu dugo? Pa otprilike 12 godina. I ovih 12 godina, kako biste okarakterizirali i opisali vaš rad? Pa ne na znam, čemu ste radili, mene možda najviše neko mora okarakterizirati, ali za druge stvarno nemam riječi. Evo, voditelj sam skupine već godinu i pol dana i zadovoljan sam jako sa svojim dečkima što radimo. Nisu svi mogli doći večeras ovdje. Došlo nas je par, otprilike nas ima 20-ak, radimo i to je to, jel? Manifestacija je dosta u Babinoj Gredi, osim konji bijelci, imate se još čime podičiti, imamo naravno. Imamo večeri Matije Bačića, imaju tri večeri. Prvu večer nam bude neko od gostiju od Kudova i to, a drugu večer imamo a cappella pjevanje. Da nas bude ima Bečar Fest, jel tako? Bečar Fest nije naš, nego od udruge iz Babine Grede. Babinu jest, Gredu. Jest, jest. Evo jedno veliko selo, Babina Greda je, kad uđemo u Babinu Gredu, pa nikad do autoceste doći, ja ne znam što je to, je li? Pa je, da, dosta je dugačko i veliko i široko i... Ljudi žive, rade, najviše se bave, rekli smo... Poljoprivredom, da. Poljoprivredom, da, ima dosta krava, po mlijeku ste poznati najviše, jel da? Jel ima najviše mlijeka u županiji u Babinoj Gredi? Pa otprilike, da. Otprilike ima, otprilike, jel, ja bih rekao. Mljekara najviše, da. Recite mi, Ivane, imate li, evo, vi ste voditelj muške pjevačke skupine, da. Kako je zanimanje za pjevanje? Vi pjevate tu baš starinu, jel tako? Pa starinu pjevamo. Mogu vam reći da je veliko zanimanje, zato jer imamo dečkiće koji su izašli iz 8. razreda i već se polako priključuju. Od prije su u Kudu s nama, sviraju i pjevaju i... ali se polako priključuju a cappella našem pjevanju i muškoj pjevačkoj skupini. Znači ima nas oko 20-ak, što stariji od prije, što ja kao kad sam već 10-ak godina u pjevačkoj skupini, 12 sam u Kudu, što sad ovi mlađi što su, ajmo reći, od nove godine došli k nama pjevati. Ono što me zanima, što nakon Vinkovačkih jeseni, imate li već nekakve u planu nastupe? Imamo nastupe, rekao sam, za naše večeri Matije Bačića, a cappella pjevanje. To nam je prvo, ajmo reći, osnovno nama u Babinoj Gredi, zato što to Kud održava i to nam je u cijeloj godini, ajmo reći, možda i najvažnija smotra pjevanja. Martina, vas ću pitati, evo, ima djevojaka i snaša, kako uspijete u sve obveze? Znamo da posla na selu ima dosta. Pa uglavnom uspijemo, recimo probe zakazujemo kasnije, jer znate da je doba štale negdje oko 6-7 sati na večer, onda naše probe kreću u 9, malo zaglavimo što se kare do neke 11 zato sati. Zato jesu u 9, da. Da. Stigli bi vi ranije namiriti, ali eto. Ali eto malo, ovi mlađi odu u selo, a mi ostanemo malo što se kare prodivanit. Uglavnom sve se stigne, nekad neko fali, ali uglavnom utorkom i petkom sad imamo probe. Utorkom se sastaju mladi, rade više koreografije i tako, a petkom cjelokupno društvo, onda radimo i zvorni folklor. S takvim nečim smo se predstavili večeras. Uglavnom najviše držimo do tog tradicijskog izvornog folklora. Jesu li dukati pravi ili su? Ovi kod mene ušima su pravi. Dobro, nitko nije čuo, znate da je sad na cijeni zlato. Da ne bi, jeste, jeste. Ali imate i zaštitare oko sebe da ne bi neko od te mase povukao. Povukao, neće, može jedino ovu otisku pa s dukatom. Da. Evo, ja vam se zahvaljujem, želim vam puno uspjeha u daljnjem radu i evo, molim da se i vi priključite vašem društvu, da nam nešto lijepo otplešete i otpjevate za kraj. Hvala lijepo, ja bi se zahvala vama što ste nas zvali u večerašnju emisiju. Hvala vam lijepo još jednom. Možete naravno se priključiti, da. Poštovane gledateljice i gledatelji, evo, imate praznik sada za oči i uši. Možete pogledati nastup naših gosti kulturno-umjetničkog društva Mijat Stojanović iz Babine Grede.
večera pa se pokušite. Evo, zahvaljujemo našim gostima iz Babine Grede. Vjerujem da su vas oduševili svojim nastupom. Oni bi mogli cijelu noć ovdje plesati i pjevati, njima ništa nije teško, kao i ostalim društvima koja su bila svih ovih večeri u emisiji Jeseni su milo janje moje vinkovačke televizije. U nastavku, poštovane slušateljice i slušatelji, gledatelji i gledateljice, vodimo vas na Trg vinkovačkih jeseni, gdje je sinoć održana četvrta folklorna večer, pa pogledajmo što je to zabilježila naša ekipa, dakle kakva je bila atmosfera i što se to događalo na Trgu vinkovačkih jeseni pod velikim ogromnim šatorom. Oh,
poznato je da se u Jarmini najviše njeguje folklor Zagorac, Zagorskog kraja, jer su stanovnici porijeklom upravo iz toga kraja, stoga ste vi i u zagorskim nošnjama. Tako je. Iako često kažemo Slavonci smo u srcu, a Zagorci u duši, volimo i Zagorsko i Slavonsko. Večeras ste se ipak odlučili prezentirati sa zagorskim pjesmama i plesovima. Tako je. Kao i svake godine, u već možda i 10 godina, volimo to i želimo sačuvati tradiciju naših djedova i baka, jer oni su svi pomrli, na nama ostaje taj zadatak da prenesemo ono što su nam oni ostavili. Što ste pripremili za ove jeseni? Pa večeras ćemo odplesati u duhu teme Vinkovačkih jeseni i jedno kolo, Jelica Kolce vodila Zagorsko kolo. Imamo Krajc Polku, Podmostec, Mužek Sel Repu i evo, držat ćemo se teme Jelica Kolce vodila. Koliko ima interesa mladih? Vidim da je KUD relativno mladih u vašem selu za očuvanje tradicije. Ove godine smo pokrenuli jedan projekt u osnovnoj školi. Uputili smo poziv svima jer je već bilo krajnje vrijeme, jako malo članova je ostalo i sakupili smo 30 mladih članova osnovnoškolaca i srednjoškolaca i zaista smo sretni zbog toga. Imamo i 20 osnovnoškolaca od 1. do 4. razreda i ne bojimo se da će iza nas nešto ostati. Kako se snalazite s nošnjama? Pa ovo je šivana nošnja, u biti je ovo dječja, zapravo je ovo dječja nošnja, ali imamo komplet zagorskih nošnji koje su prije 20 godina šivane po uzoru na one iz Hrvatskog Zagora. Imali smo znači model od pravog zagorskog platna i muške i ženske, imamo komplet starih zagorskih nošnji. Tradicija i baština dugo njeguju. Koliko dugo postoji vaš KUD otprilike i što ste večeras pripremili za jesen? Naš KUD osnovan je 1942. godine, a aktivno radimo 1995. godine i sudjelujemo u svim manifestacijama kao što smo bili u Zagrebu i na stanu smo pokojno križe, održavaju se šokački divani, 95. smo uspješno organizirali. Kako ste odjeveni? Su sve u svečanim? Sam u svečanu nošnju, to od moje bake. Evo. Imam zlatanu, oplečić, maramu, pregač, male i velike dukate. Zlatara je ukrašena, može isto i sa špinerom. Znači, većina je u KUD-u u svečanim nošnjima večeras? Da, što se nosi u prigodom za Uskrs, Božić, svatove i tako. I ova vaša je, ako kažete, bakina vrlo stara? Da, oko 150 godina je nošnja stara. Thank you.
pašnjaci na folklornim večerima, na vinkovačkim jesenima, dugi niz godina. Vidim večeras vas ima dosta mladih. Da, hvala Bogu, eto, jako smo malo selo, imamo dosta mladih i to mi je jako drago što držimo do tradicije i do svog šokačka. S čim će se večeras strošnici predstaviti? Predstavit ćemo se spletom slavonskih kola. To su Lenka, Ajna Ljevo, Dera, Žita i tako dalje, Bečarac i to je to. Poslijem da ste se odlučili na kola zbog teme jeseni, a inače u svom kudu štujete li običaje stare, radite li takve neke koreografije? Svakako, mi smo već ovdje i nastupali sa čijalom perja, sa nošenjem žita na mlin, uvijek smo po temi otprilike radimo. Ove godine je tema kolo, pa onda svakako da smo htjeli sad samo sa kolima. Vidim, djevojke su uglavnom u svečanim nošnjama, sve imaju zlatom izvezene marame. Kakve su nošnje? Pa nošnje su malo sad obnovljene. Ovo, sad su sa zlatom. Inače, ovo oplečak. Ima dole pod skuta. Ima šlingana skuta koja se faltaju. Pregu, opreg mi kažemo. Kanicu, maramu, dukate, počešljana je starovirski u kolo. I eto, to je to, na nogama opanke i štikane čarape. Vi nemate nošnju, ali je to nešto stilizirano, obogaćeno opet detaljima. Da, ovo je nošnja odjeća naša slavonska, što se išlo na misu, što je eto kao svila. To je, imam pod skuta, opanke, suknju, reklu, što bi mi rekli, dukate, maramu i normalno imam kapicu ispod, kukmu mi kažemo. Povezana u kukmu pa marama. Evo, to je se nosilo s naše. Više se nosilo ovu odjeću. Umjetničko društvo Ivan Goran Kočić iz Lovasa, odabrali ste se predstaviti večeras sa kolima jer je kolo tema jeseni. Došli ste u svečanim nošnjama. Da, svečane nošnje, znači ovo su vezenke, to je najsvečanija nošnja koja postoji kod nas u kutu, zapravo koja je ta. Od djevojaka se vidi da je svečano, kod tebe se vidi po čemu? Po prstu koji je vezan zlatovezom srebrnim i po tkanici koji je zlatnim zlatovezom vezan. Koja kola plešete večeras? Večeras pjevamo Travicu, znači to je jedna lovarska stara pjesma. Zatim plešemo Mista, Livo, Todora, Šokačko i Bečarac, poznati smo po tome. Čija je nošnja, koliko je stara? Znamo da je lovac bio u izbjeglištvu, je li to sačuvana ili replika? Sačuvana, ova nošnja stara 60 godina, to je jedne bake iz našeg sela. A tvoja? Moja je nova nošnja. Koliko dugo plešete? Ima puno mladih, vidim u kudu. Pa da, mi smo većinom mlado umjetničko društvo. Ja plešem 10 godina, od kad sam se vratila u lova sa svojim roditeljima. 8 godina. Ja sam šokica u duši i volim to vidjeti. I volim glazbu, volim ples, volim nošnju. Sigurno vam je drago što vidite puno mladih. Pa, je i to. Mladi trebaju, na mladima svijetom stoji, trebaju čuvati tradiciju. I to je pohvalno. Evo, dio atmosfere, poštovane gledateljice i gledatelji, mogli ste vidjeti sa prošle folklorne večeri, dakle sinoć. Hvala lijepo kolegici Marijani Ban Miličić i kolegi snimatelju Žarku Gašparoviću.
Mi smo lagano, nismo došli do kraja, ali ovdje je tako bučno, veselo, da jednostavno, ja vjerujem da i mene čujete, ali ja vas ne čujem, snimatelja čujem i on me čuje, jel da, Joka, ti mene čuješ? Čujem, evo, klima glavom, vi njega ne vidite. Ali u svakom slučaju, ono što sada slijedi, vjerujem da će vam biti zanimljivo, a vi možete požaliti što sinoć niste bili u Vinkovcima, na uistinu jako lijepom događaju, na koncertu grupe Magazini sa njihovom pjevačicom koja je evo nešto više od 2 godine u Magazinu, Andreom Šušnjarom. Razgovarali smo i zabilježili dio atmosfere na ovom glazbenom događaju na Trgu Vinkovačkih jeseni. Evo, za sam kraj emisije, dakle, bit će to reportaža sa ovoga koncerta. Meni ostaje samo zahvaliti se za pozornost i pozvati vas da budete sutra također s nama od 19 sati. Hoćemo li biti u pješačkoj zoni ili u našem glavnom studiju, odredit će, evo, viša sila, rekli bismo, meteorolozi najavljuju za sutra kišu, pa vjerojatno nećemo biti u ovako lijepom prostoru kao ovih večeri. Hvala vam lijepo još jednom, hvala režiji, toncima, snimateljima i cijeloj tehničkoj ekipi na realizaciji ove emisije. Mene je bilo sjajno, vjerujem i vama. Hvala lijepa gostima emisije Jeseni su milojanje moje. Želim vam svima ugodan nastavak ove noći. Ostanite dalje s programa Vinkovačke televizije ili pak dođite u Vinkovce na koncert Opće opasnosti na Trgu Vinkovačkih jeseni koji započinje nešto iza 22 sata. Hvala vam lijepa još jednom, poštovanje i laku noć. Dođi, dođi, evo malo.
Andreja, prije svega dobro večer, dobrodošli u Vinkovce. Dobro večer i vama i vašim gledateljima i evo, veliko hvala, jako sam sretna što sam tu. Onako preko Facebooka mi je dosta fanova iz Vinkovaca pisalo pa kad ćete doći, pa kad ćete doći, evo nas, došli smo. Evo, što magazin večeras pruža ovoj vjernoj publici svojim fanovima? Pa to će otprilike biti repertoar sastavljen znači, od svih perioda magazina, znači od Ljiljana Nikolovske i svih pjevačica do dana današnjih i svih ovih mojih hitova, Kemije, Maslačka i tako dalje. Mislim da će biti dobra zabava. Evo, niste dugo u magazinu, kako ste se snašli, kakvi su bili početci i kako danas magazin funkcionira? Pa evo sad su ovo ljeto bile znači dvije pune godine i mogu reći da mi evo nekako sam se brzo uklopila s njima, iako sam ono, nisam ih poznavala i stariji su od mene pa sam se malo bojala kako će to sve izgledati, ali nekako smo se na prvu odmah od Sijamskih blizanaca prve pjesme dobro našli i publika je to dobro prihvatila, onda je to sve nekako krenilo, ne znam nija kako, ali uzbrnom putanjem. Evo, od svih ovih vaših pjesama možemo reći sve su hitovi, rado ulaze i vrlo brzo u uho. Koja vam je najdraža? Maslačka. Zašto? Pa nemam pojma, nekako mi je onako baš ta najdraža. S tim da dosta smo eksperimentirali, gledali smo šta to publika želi, koja je publika zapravo sada magazina, to je sad novija publika, to su djeca, tineđeri. Tako da sve neke pjesme smo morali ove novije prilagoditi njima. Stvorili smo neku novu publiku, s tim da evo ima jedna lijepa pjesma sa Splitskog festivala, zove se Dušu nemaš da me na njoj nosiš. I onako je malo ozbiljnija, ali vidim da nekako i nije napravila neki posao, što znači da publika opet želi onako vrckavije, veselije, brže hitove i evo sad nova pjesma je u izradi i ona će biti upravo takva. Je li magazin Naginje magazinu iz 80-ih ili... U kom smjeru idete? Pa ne vjerujem, iako neki su naši neke poveznice, to su sve brze vrskave pjesmice, opet imamo i tužnih pjesmica, ali mislim to je sve repertoar magazina, ima tu mjesta i za jedne i za druge, ali ja bih htjela nešto novo, nešto svoje. Vrckavo ili? Pa jedno i drugo, ali da je to baš nešto moje, znači ne bih se htjela naslanjati na niti jednu pjevačicu do sada, hoću baš iznijeti svoj dio magazina. Ja. Kada ste bili mali, jeste li slušali magazin? Jesam. I koje pjesme su vam ovako drage? Pa moram reći, ja sam se rodila 87. Znači Ljiljana je već sad bila na vrhuncu, tako da još sam bila premala za nju. Ali nekako volila sam Danijelu jako, ona je tamo bila onako popularna kad sam bila mala djevojčica, s tim da znam sve pjesme od magazina i sve su mi onako posebne. Onda je bilo lakše slađe zaspati uz Danijelu? Je. Evo, Andreja, gdje se vidite danas sutra? Neću sad govoriti o nekakvoj solo karijeri, ali doći vjerojatno i do toga. Nekakve želje, planovi? Pa nemam i za sad. Tek sam došla tu, ne mogu sad razmišljati što će biti jednog dana kad odem. Tako da sad mi je u interesu i za album, jer ga još nemam. Imam 7 pjesama i nekako smo išli pjesmu po pjesmu, hit po hit. Usudit ću se to tako reći. Htjeli smo baš svaku pismu odraditi. I onda napraviti album, tako da željno iščekujem taj svoj prvi album u životu. Kako publika gleda na vas? Evo 2 godine ste u magazinu, kako ste prihvaćeni? Pa nemam pojma, ja mislim dobro, ja se ne opterećujem s tim, takva sam kakva sam i mislim da su to ljudi onako tu neku iskrenu moju stranu prepoznali i na Bini ovako privatno. Želja nekakav duet s nekim? Pa za sad ne. Za sad ne, dok je magazin, kad bude Andreja Šušnjara sama, onda možda da. Recimo, tipa samo navika što je Oliver radio s magazinom. Pa, Oliver je Oliver, naravno da bi volila, ali Gorivan, ne razmišljam sad o tome jer sam dio grupe, dio benda, tako da, a i ostalo što Tonči kaže, to je tako. Što reći na tekstove Vjekoslave Huljić? Pa meni su super. Jel ima nešto što kaže, evo ne leži, ovo leži? Pa nekad onako bude neka rečenica, ja ne bi ovo, ali jednostavno sam se prepustila njima jer Tonči i Vjekoslav su stvarno maheri, oni znaju što se traži na tržištu i svaki puka sam njih poslušala, nisam pogriješila i Gorivan svaka pisma do sad je dobro prošla kod publike, tako da ja se ne usudim ništa zahtijevati, mijenjati ili nešto. Evo, u novu godinu ste ušli na Rivi Splitska, imali ste svoj nastup pred toliko masom ljudi, koliko je to bilo ljudi? Kaže jedno 70-80 tisuća. To je za vas bio doživljaj godine, vjerujem. Vrho. S tim da sam nastupala na Eurosongu, predstavljala sam Hrvatsku sa kolegom Cukrovom.
Tako da sam pjevala ono pred milionima ljudi, ali u svom gradu pivat pred toliko ono, masom, to nije normalno, to je neki posebni osjećaj. Kako je to bilo na Eurosongu? Stravično. Stravično. Ne bi više nikad, ono, baš se bojim, ono, nije ti sve jedno kad znaš da je u publici jedno milion minimalno i još toliki auditorij pred televizijama, ono, to je strašno. I nakon toga ono, spustili ste se na zemlju, došli k sebi. A znate šta, bila mi je muka dva tjedna, ono, u Moskvi nisam izlazila, nisam ništa, ono, bilo mi je strašno. Ali nekako kad počneš, kad kreneš, kad si na bini, on kao sad to je to i ne možeš pobići, ne možeš ništa i onda daš sve od sebe. Ali to iščekivanje, to je grozno, baš grozno. Jel imate tremu? Pa sad ne, ali tad sam imala. Tad sam imala. Vi ste inače po struci, čime se bavite? Ono ja sam odgojiteljica. Odgojiteljica, s tim da bi trebala sad početi raditi u struci da bi položila stručni ispit. Pa sad ne znam ko će to baš biti moguće, s tim da ovako noću danju putem, noću pjevam, a ujutro bi trebala čuvati djecu. I onda će mame reći, ajde što će mama, što će tate reći? Ne znam. I onda je to veliki plus za djeca, sigurno i danas pjevaju Maslačak i te stvari, jel? Pa da, ono, vole. To je velika prednost, djeca će kupovati albume, jel? Je, ali opet teško je neki autoritet ostvariti kad tako vide na televiziji u nekom ležernom izdanju, onda sad kao ja njima glumim nešto tu, neku tetu, ono. Jel, dođu na koncert, teta, eno naša teta, jel? Dobro, nećemo ništa intimno pitati ovako o ljubavi to, vjerojatno ima i ljubavi, nađe se mjesec za ljubav. Pa ima. Nemam tu ništa krito, ono, imam dečka već dvije godine, tako da, eto, to je to. Kako on podnosi ove česte odlaske? Pa dobro, navikao se. U početku je bilo teško, a sad se navika. Nije ljubomore? A malo. Malo more. A vi? Isto malo. Isto malo. Ništa, Andreja, želim vam puno uspjeha u daljem radu. Još barem, evo, za početak, u prvi 10 godina 10 albuma. Znam da se to neće ostvariti, evo bar 3-4 kvalitetno, ono, u cijeloj karijeri ja sam sretna i zadovoljna. Hvala lijepo. Hvala vam.